Danas je to popularno, kaže se Bog mi rekao u srcu. Ja to svakako, Bog progovara srcu čovjekova i srce čovjekovu i srce ima te pipke da registrira Božji glas. Već smo spomenuli tu Božju riječ koja je objavljena, koju crkva čuva, koju crkva navješćuje. Tako da, evo, ako želimo čuti Boga, kako nam govori, najsigurniji put je, dakle, uzeti Sveto pismo u ruke, izložiti se toj Božjoj riječi i činiti nešto što su pustinski oci nazivali ruminacio. A kad bi doslovno to preveli, to bi bilo preživanje. To je ono što rade krave. Kada pojedu sjeno, travu, oni to stave dolje, kako se zove onaj nekakav organ, onda legnu i onda pomalo to vraćaju ponovno u usta i to žvaču, dugo to žvaču da bi iz te trave, iz tog sjena, da bi iscrpili svu slast, svaki životni sok. Evo, to je jedna lijepa slika za molitvu. Slušam Božju riječ, pronalazim šutnju, slušam Božju riječ i onda je preživam, žvačem je, razmišljam o njoj, povezujem je sa svojim životom, promatram je, dopuštam toj Božjoj riječi da odjekuje u meni i tako se u tom trenutku oslobađaju ti Božji sokovi, Božja milost koja prožima moj život.